Otro problema. Voy a llevar. Ništa. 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 Ništ
bueno, güey. Deja probar. Vidimo se na jesen, pa se pa ponovo. Thank you.
Evo, hvala što ste došli, hvala što ste čekali, oprostite što kasnimo neki 10 minuta, dobijamo informacije isto tako na podu. Znači ono što mogu reći je da je danas na 6.20 jutro ovdje u zgradu gradske uprave, da su došli djelatnici policije USKOK-a i započeli zapravo sa čuvanjem prostorija i zapravo sa pretresom koji još uvijek u tijeku na prvom katu i na trećem katu u zgradu gradske uprave. Znači konkretno najviše se radi o pretresu u uredu stručne službe gradonačelnika na trećem katu. Međutim, isto tako mogu reći da je zapravo su bio nekakav bit pretresa i na još dvije lokacije. Jedna lokacija je Gradski zavod za zaštitu spomenika kulture i prirode, a još ta treća lokacija je Zavod za prostorno uređenje grada Zagreba. Što se tiče uhićenih osoba, ono što mogu reći, mislim, vidite neke neslužbene informacije koje isto tako idu po medijima, ono što mogu reći jest da pročelnica stručne službe gradonačelnika gospođa Šulotić jest uhićena i da druga osoba koja je zaposlenik grada je vozač Krajina koji isto tako uhićen. Znači to je ono što mogu reći, ali što se tiče zaposlenika grada Zagreba, ove druge informacije imam neslužbeno isto koji vidim o tome ko je sve uhićen. Što se tiče samog sadržaja predmeta o kojem se radi, naravno da ja takve informacije niti smijem znati, niti smijem na njima komunicirati. Znam isto u tom smislu koji vi, u smislu ovih neformalnih informacija koje pružu po medijima. Ono što mogu reći je da mi kao nova gradska uprava smo potpuno posvećeni cilju da se na svaki mogući način surađuje sa istražnim tijelima i da se raščiste svi sumnjivi poslovi u ovom gradu. Znači da se provjetri sve što se treba provjetriti, da se raščiste svi sumnjivi poslovi u ovom gradu i potpuno smo posvećeni suradnju sa istražnim tijelima da tako i bude. Mi doista, ja ne želim više da ova gradska uprava i ova zgrada bude simbol neke netransparentnosti, sumnje na korupciju i tako dalje i u tom smislu ćemo napraviti sve što možemo da se to konačno raščisti. Naravno, presumpcija nevinosti isto tako vrijedi za sve ljude koji su danas uhićeni i u tom smislu ne mogu ulaziti u nikakve detalje od toga da li su krivi ili nisu krivi. Evo, tu bi možda otvorio za neke vaše pitanja, ali shvaćate da ne mogu govoriti o puno toga u budući da isto uđe. Znači što se tiče informacija o tome da li je to povezano sa adventom, ja to ne mogu komentirati. Ono što mogu reći da što se tiče turističke zajednice grada Zagreba, nemam nikakve informacije da je bilo kakav pretres u tijeku na toj lokaciji, niti da je obuhvaćena ovom istragom, može se raditi zapravo i o nekoliko predmeta, tako da tu treba pričekati isto tako da službeno USKOK i policija zapravo izda svoje priopćenje. Ono što mogu reći ukoliko se radi o adventu, da na to sam upozoravao u osnovi kao gradski zastupnik i to upravo krajem 2019. godine, pa i ne samo krajem 2019. vezano za Advent, nego i vezano za različite manifestacije koje su održavane na Trgu bana Jelačića i prije Adventa, gdje su se zapravo kućice davale pod najam i na taj način direktno oštećivalo proračun grada Zagreba. U tom smislu sam vrlo jasno oko toga istupao kao gradski zastupnik i što se tiče gradske uprave mi smo, kažem, i dalje posvećeni da se dobu dokumentaciju, sve što se tu treba raščistiti, stojimo na neki način na usluzi istražnim tijelima. Što se tiče cijele ove situacije sa javnim površinama u gradu Zagrebu, način na koji su se dodjeljivale javne površine za različite manifestacije, ono što mogu samo reći je da je jedna od prvih stvari koje se napravio kada se postoji gradonačelnik bila promjena članova povjerenstva za upravo davanje tih javnih površina za zakon, na način da su ti članovi u potpunosti promijenjeni. Evo, toliko mogu reći o tome kako mi vidimo drugačiju politiku vezano za zakup javnih površina u gradu Zagrebu za bilo kakve manifestacije od Adventa pa do nekakvih eko sajmova i sl. Danas je uključen i od ravnog HDA kazne odmačine koje će se spomenuti. Odnosno, nesmišno da se dozvore također poslova povezanih sa područjima električnih žarulja, ali i
kažemo sadržaju samih samog predmeta, zašto su uhićeni ljudi koji su spominjeni u medijima, ja niti mogu govoriti, niti o tome smijem znati. U kakvoj to vezi sa gradskom upravom ćemo vjerujem saznati od USKOK-a i policije uskoro, a vjerojatno i mjesečnim informacijama koje su već počeli povrati. Tako da ja vam to ne mogu ni na koji način komentirati. Jesam imao nikakve izglede da ste nešto i položili nekakve nepravilnosti pa zapravo i prijavljeni na policiju? Znači, ovo je očito istraga koja traje već duže i vjerujem da se radi o kaznenim djelima za koje postoji osnovana sumnja već neko vrijeme. Tako da istraga je započela puno prije nego što su mi došli u ovu zgradu nakon promjene vlasti na izboru. Ali kažem, mi smo potpuno raspolaganju što se tiče bilo na toj dokumentaciji već sudjelovanjem tijelima, a naravno već sam najavio više revizija, jedna od tih revizija, i to sam isto najavio, je drugačiji model kako se odvijaju javne površine u gradu Zagrebu. Znači, što se toga tiče, tu smo vrlo jasni, znači više situacije da se kućice daju pod najam i da netko kao posjednik zarađuje na tim kućama, toga više neće biti. Što će biti s ovim zaposlenicima gradske uprave, hoće li biti nekakva suspenzija? Pa moramo pričekati prvo službene, znači potvrde od strane istražnih tijela da bi mogli djelovati u smjeru suspenzije ili u nekom drugom dijelu, tako da evo tu još moramo pričekati da to se bude službeno. Je to to? Znači, mi smo ovdje tek mjesec dana, tako da jako puno dokumentacije, mislim, to su gomile dokumenta koje zapravo moramo i potpisivati da bi uopće grad funkcionirao. U nekom smjeru revizije smo krenuli oko nekih segmenata, međutim, kažem, sve što imamo od nepravilnosti direktno onda ćemo komunicirati direktno u istražnom tijelu. Imate li to na nevi stavom uhvaćati pričaju način? Nemam takve saznanje, još uvijek. Hvala vam da odnačite, koliko hvala vam da dolazite, koliko... Za sad. Ženja.